Poznato je da Milan Bandić nema visoko mišljenje o hrvatskoj ministrici obrazovanja. Jedan od njegovih koalicijskih uvjeta je bio da svi osnovnoškolci imaju besplatne udžbenike, no kada su iz ministarstva to ograničili samo na obavezne predmete, uslijedila je reakcija. Meni je s jedne strane žao ministricu našu Divjak, jer ona ništa ne razumije. Ona jadna ništa ne razumije. Poručio je da kada netko odabere izborni predmet, on postaje obavezni. Zatražio je smjenu ministrice. Očekujem od premijera državnički potez, a ne da ispravlja greške ministrice koju je dao povjerenje. Premijer, koji je prije 2 godine izbacio iz vlade tadašnjeg partnera Most, jer su javno bili protiv jednog ministra, sada izvodi drugi manevar. Brzinski je promijenio odluku o financiranju udžbenika. Premijer Plenković ispunio je prvi uvjet Milana Bandića, svi udžbenici biti će besplatni. Što se tiče drugog uvjeta smjene ministrice obrazovanja, rekao je da to ne dolazi u obzir. Sama ministrica je prvo priopćenjem poručila Bandiću da bi mu bilo bolje da obnavlja škole po Zagrebu umjesto da se bavi knjigama, da bi na kraju prihvatila premijerovu odluku. Prije svega mislim da je svima jasno da je vjeronauk izborni predmet i da tretman vjeronauka mora biti jednak kao tretman svih izbornih predmeta. Znači, odluka je donesena, osim udžbenika za obavezne predmete, udžbenici će se nabaviti i za sve, naglasak na sve izborne predmete. O ostavci ili smjeni ne želi govoriti. Sve ovo drugo, svi komentari, to što se tiče gospodina Bandića, ili se radi o temeljnom nepoznavanju činjenice, ili se radi o jeftinom politikanstvu i ucjeni, a ni u kojem od ova dva slučaja nemam šta dodati. Tako ni njen stranački šef ne želi ulaziti u dublji sukob. I dalje tvrdim da smo svi sretni što je reforma uspjela i da je u učionicama i to je to. Mi smo to u meritumu riješili, a kažem to sve druge okolnosti oko odnosa između Milana Bandića i ministrice Divjak ćemo rješavati u budućnosti. Za opoziciju je ovo sve igrokaz kako se ne bi pričalo o lošim rezultatima euroizbora. Kažu Plenkoviću je Bandić potreban zbog većine u Saboru, obrnuto je u Zagrebačkoj skupštini i ne vjeruju da će tu doći do ikakvog pucanja veze. To je totalno besprizorno slušati gospodina Bandića da on dijeli moralne lekcije nakon svega što je napravio u zadnjih godina i nakon toga što je skupio klub koje kakvim političkim netransparentnim i vjerojatno koje kakvim drugim dogovorima koji su financirani javnim novcem Zagrebčana. Znači, moj komentar je ko čemu Bandić o poštenju. Ipak, javno Bandićevi zastupnici i dalje najavljuju kako ostaju pri svojim zahtjevima. Ako ministrica ne pozove, ne podnese ostavku, onda ćemo odlučiti da li ćemo ići u postupak predviđen poslovnikom i prikupljati potpise za njezin opoziv. Prvu priliku za prikupljanje potpisa imali su danas, no proceduru za smjenu ministrice iz većine kojoj i sami pripadaju, Bandićevi zastupnici nisu pokrenuli. Josip Šarić, Al Jazeera, Zagreb.